Operacija Grad je savez udruga koji djeluje na lokalnoj razini. Nastao je kao neformalna inicijativa organizacije s područja kulture i umjetnosti nakon dugog zagovaračkog procesa koji je trajao nekoliko godina na području Zagreba. Došli smo do jedne nove, kvalitetne, inovativne priče koja se danas zove Pogon. Zagrebački centar za nezavisnu kulturu i mlade koji je prva institucija na ovim područjima koja djeluje kao javno-civilno partnerstvo. To znači da organizacija u kojoj ja radim i koju vodim, Savez udruga Operacija Grad, upravlja Pogonom zajedno sa Gradom Zagrebom. I pokazalo se općenito, ne samo na slučaju Pogona, što smo mi kasnije shvatili i zagovarali, da su javne politike koje su nastale međusektorskom pričom, dakle gdje je djelovalo taj različit tip aktera, ispale najkvalitetnije javne politike, jer su se u njih utkale te različite perspektive i različiti tipovi iskustava. Kako je Pogon osnovan 2009. godine, mi smo prije jedno dvije godine shvatili da je došlo vrijeme da napravimo upgrade priče Pogona. Platforma Upgrade je u ovom trenutku neformalno organizirana skupina čitavog niza organizacija. Ona je zapravo više način djelovanja. Što je Upgrade u tom nazivu Upgrade je ideja da se izađe iz tih sigurnih i zapravo klaustrofobičnih granica kulture, da se uđe u šire područje društveno angažiranog rada. Naš osnovni cilj platforme Upgrade je da mi u nekom doglednom razdoblju uspostavimo interkulturni društveni centar. Interkulturni društveni centar ne samo da okuplja različite ljude, različitih interesa i ne samo da se bavi različitim sadržajima i da se nalazi na različitim lokacijama u gradu, nego on de facto znači i otvaranje prostora za drugačiji način upravljanja. A taj drugačiji način upravljanja je svakako participativnog karaktera, on je vrlo inkluzivan. On nema svoga ravnatelja kao centralnu poziciju koja o svemu odlučuje, nego zapravo je taj centar duboko integriran u lokalne zajednice. Upravo ta podjela zadataka, gdje svako ima odgovornost za jedan dio tog upravljanja, naprosto održiv, kvalitetan je i ima dugoročnu perspektivu. Ideja sudioničkog upravljanja je nama izuzetno bitna, jer je ona s jedne strane način preživljavanja i način postavljanja vrlo jasnih, transparentnih uvjeta i pravila, time i obaveza svih sudionika, gdje je vrlo jasno svima kako se najčešće radi o zajedničkom dijeljenju nekog prostora, programa ili vremenskog slota, kako zajedno mogu svi pristupiti tom resursu, kako ga održavati, kako ga trajno činiti trajno vitalnim. Za nas je zapravo priča interkulturnog društvenog centra priča koja je integrativna za svakoga onoga koji u Zagrebu pronađe svoj novi dom ili koji kroz Zagreb prolazi i ovdje se želi zadržati. Dakle, naš koncept je da je Zagreb, ne samo da se mijenja iznutra, nego da Zagreb mora imati vrlo to aktivno promišljanje vlastite promjene i prema tome otvoren odnos. Želimo da je Zagreb otvoren grad.